Večeras u emisiji Labinska kronika pogledajte kako djeluje najjača udruga za mlade u Istri Alfa Albona. Posjetili smo centar Liče Faraguna i njihovu radionicu Mali vrtlari. U emisiju vas uvodimo velikom feštom održanom u subotu u Starom gradu. Tradicionalna labinska pučka fešta Petrova održava se povodom blagdana Svetog Petra i Pavla. Svake godine krajem lipnja Stari grad se pretvori u veliku pozornicu, prepunu glazbenika, glumaca, slikara i mnogobrojne publike. Bogati program, bogatija glazba, hrana i piće nisu nedostajali i ove godine, pa pogledajmo svi zajedno kako je bilo. Događaj je nastao u organizaciji grada Labina i pod pokroviteljstvom gradske turističke zajednice. Petrova sigurno je fešta naših djedova i pradjedova, tradicionalna fešta, sajmeni dan u davnini. Ono što danas želimo promovirati upravo kroz ovu feštu je promocija naših malih, srednjih proizvođača autohtonih proizvoda u cilju poznavanja naše destinacije našim turistima, gostima, ali isto tako i našim sugrađanima. Stoga ova fešta tradicionalna uz otvaranje kulturnog ljeta kroz projekt Labin Art Republike sigurno je veliki značaj za kulturno ljeto grada Labina. Sve je započelo na Starogradskom trgu nastupom mažuretkinja, gradskog orkestra i Erkuda. Svi su oni zajedno s ostalim građanima nakon nastupa odlučili zaviriti u Starogradsku ložu gdje se skrivao Gastro Kutak. Imali smo priliku prigrizli smo i hrana je veoma ukusna. Neki vaši dojmovi, dakle, sa ove fešte, kako vam se sviđa ovdje? Kao organizacija mislim da je sve odlično klapa i da je u redu. Doprinos Labinskoj Petrovi dali su i mnogobrojni svjetski poznati uljari. Unijeli su to u meni, da to nije samo rad, biznis i to, nego je jedna disciplina, možemo reći, u toku cijele godine, za dobiti kvalitetno i kontinuitet bit, to je teško. Kako su stranci zadovoljni vašim proizvodima ovdje? Ovako, ja sam već drugu godinu za redom među najboljim uljima na svijetu. Za 2014. sam dobio nagradu kao najbolje monosortno ulje na svijetu. To stranci u zadnje vrijeme, u zadnjih 7-6 godina znaju prepoznat i dolaze do izražaja te nagrade sve silne što dobivaš svake godine. Oni to prate, pogotovo Njemci, Austrijanci, kažemo Švicarci, Slovenci. To sve to je narod koji traži kvalitetu, njega ne interesira kvantiteta. Znači, on može u dućanu kupiti po 2-3 eura ulje. Zašto ga dođe tu kupiti po 13-14 eura? I to pola litre, znači 28 eura, 26-28 eura litre. To je njima interesira kvaliteta i oni prate te nagrade, časopisi, maslinarstva, vinarstva. Znači, čovjek iz Austrije koji dođe tu ide si kod onog svog proizvođača vina jer zna da dobije vrhunsko vino i dođe kod svog proizvođača ulja jer zna da je kontinuitet svake godine, već 2-3 godine dobiva super ulje. Nema one oscilacije neke velike i tu je bitna stvar. Ipak najviše se na red čekalo kod domaćeg proizvođača ulja koji zna zašto je svoje proizvode bitno izlagati na događajima ovakve vrste. Mislim da je to sastavni dio jednog lifestyla, dakle jednog našeg opredjeljenja i u pogledu razvoja i turizma, u pogledu razvoja kulture, a i doživljaja putem gastronomskih užitaka. Uvijek treba nešto fino pojesti kada se pije i kada se pleše. Apsolutno, moramo uvijek napraviti jednu bazu da možemo dobro i plesati kasnije. It's very good here. It's fine to find all these Eastern products. I like it. Nakon što smo se fino najeli, prošetali smo do Gradske galerije gdje je svečano otvorena izložba poznatog slikara Tome Gerića. Izložbu pod nazivom U svemiru je sve, samo svemir podijelio je u 3 dijela. To su 3 etaže. U prizemlju mogu vidjeti one ranije radove, recimo u ovom prvom katu su radovi koji su poslije nastali i još ima na 3. katu što je najnovije, recimo. Sad, dolje su u prizemlju su aktori.
Izložba malo drugačijeg tipa održana je u crkvici Svetog Stjepana. I danas su tvoje fotografije ovdje izložene. Što to za tebe znači? Pa znači da su mi dobre fotke, da bi trebao nastaviti dalje tako raditi. Dakle, ti si ovdje isto tako pratiš i što ljudi pričaju, pa kakvi su njihovi doživljaji? Za sad su pozitivni komentari, pozitivni doživljaji i tako. Koja je tematika ovih fotografija? Pa ovo su zapravo moje najbolje fotografije koje sam do sad napravio, te 3 godine. Dok su okupljeni uživali u razgledavanju izložbi, s balkona Narodnog muzeja spustila se zastava Labin Art Republike, čime je započela svečanost otvaranja 12. po redu Labinskog kulturnog ljeta. Zastavu Labin Art Republike spustila je glazbenica i scenska umjetnica Elis Lovrić. Kad večer ljetni odsvisti moje, ja se domislim kad sam bila mula i čujem odot mojega mora i voće zaprem, usta uprem i zaspim. Na miru spim. Kad večer lignem, pak se domislim, kad sam se igrala, girotondo skokala i vetar mi nosi voli od mora i ja voće zaprem, usta uprem i kanto moj kanat od mora, kanat od sunca spod Labinskega dvora, moj kanat od vali, kanat od bregi, kad sunci zvono. Da Labin Art Republika traje 12 godina, toliko sam godina i ja ovdje uvijek negdje blizu Labin Art Republike, da li više ili manje. Jeste li zamišljali da će jednog dana se ovo pretvoriti u tako veliki događaj? Pa želja nam je bila i polako iz godine u godinu nekako čini mi se da se približavamo našem cilju, iako ljestvice iz godine u godinu dižemo tako da imamo stimulans za raditi. Naš je cilj bio okupiti sve one ustanove u kulturi, udruge u kulturi, prije svega naše labinske, da participiraju u programu Labin Art Republike. Bez obzira da li je to riječ o glazbenoj umjetnosti, da li je riječ o likovnoj umjetnosti. Mislim da mogu izraziti jedno zadovoljstvo sa jednom jako dobrom suradnjom, prije svega na toj lokalnoj razini. Ono što slijedi je 50 dana bogatog programa. U sljedeća 2 mjeseca producirat će se preko 75 događaja koje će okupiti nekoliko stotina sudionika. Te ono što je novitet ove godine, to su labinske povijesne ličnosti koje smo i večeras evo svjedočili na balkonu zajedno sa našom glazbenicom i glumicom Elis Lovrić na činu otvaranja. To su lik Matije Vlačića i Lirika i labinskog rudara Kovara. Nedostaje Giuseppina Martinusi. Dakle, to su 3 lika koje ćemo kroz ove ljetne mjesece moći sretati ulicama Staroga grada, koji će biti šetači u svojoj povijesnim odorama, koji će na takav način privlačiti zasigurno poglede stranih posjetitelja i predstavljat će im se, jel tako, na stranim jezicima. Kada smo popratili sva službena otvaranja, stiglo je vrijeme za opuštanje i od zabave se našlo za svakog ponešto. Na Đilu su uživali ljubitelji elektronske glazbe, kod amfiteatra nešto mlađi uzrasti, a na šetalištu uz stihove Serđa Valića zabavljali su se sve osobe starije dobi. Na trgu su nastupali Cocktailsi i Sunglasses Band, a sve ljubitelje roka oduševio je riječki bend Innuendo koji je svirao do ranih jutarnjih sati. Nismo prvi put u Labinu, nismo. Večeras ovo nam jedno 3. ili 4. put. Evo, nadamo se da će biti dobra atmosfera i da ćemo zabaviti sve okupljene ovdje večeras. Evo, kako se vama, dakle, sviđa naš grad? Labin je predivan, pogotovo ova stara jezgra gdje je večeras ovo sve lijepo organizirano
Super. Publika, kazali ste da ste već svirali u Labinu, kako su oni bili? Jako dobra rockerska publika. Znaju šta je dobra mjuza i to je to, štovatelji mjuze. A kako su buku i gužvu prihvatili stanovnici, najbolje zna labinski gradonačelnik. U samom početku sigurno to je bila određena novina, međutim evo naši sugrađani su to prihvatili zdušno jer znaju da je to dobrobit za sve građane ovoga grada. Tu je ipak neki ekonomski pokazatelji pokazuju da se ostvaruju određeni prihodi, tako da organizacija je provedena na taj način da sve manifestacije završavaju oko pola noći i naši sugrađani su to objeručke prihvatili. Zadovoljna lica posjetitelja najbolja su ocjena velike fešte i zaključak naše priče. Budući sam već godinama prisutan na otvorenju Labin Art Republike, što kao sudionik aktivni, budući sam neke godine nosio ja zastavu, mogu reći da svake godine je to sve bolje i vidi se da grad Labin ulaže napore da tu feštu, mi to zovemo feštu, podigne na višu razinu svake godine i da turistima, ali nama građanima pruži ponešto, ne samo turistički u onom užem smislu, nego da imamo i neke kulturne događanja u gradu. Prošlo je 40 godina od osnutka centra Liče Faraguna. Danas sa svojih 17 učenika i stručnim kadrom sudjeluje u brojnim radionicama i programima. Tako je bilo i početkom lipnja u Rapcu. Pogledajmo o čemu je riječ. Ustanova koja ima za cilj i zadatak brinuti se o obrazovanju djece na nivou lakše mentalne retardacije smještena je kraj osnovne škole Matija Vlačić, a njezini počeci sežu u davnu 1973. godinu. U centru su djeca podijeljena u 8 skupina. U jutarnjem terminu su 4 skupine, te 4 u popodnevnom gdje ulaze djeca s domskim smještajem. Ona ondje borave od ponedjeljka do petka. Nastavu pohađaju većinom djeca sa područja Labina i okolice, a u poslijepodnevnim satima, odnosno u domskom smještaju, se nalazi 6 učenika koji su sa područja Istarske županije. Dakako, o njima brine stručni kadar. Njihov se kadar sastoji od 6 učiteljica i 2 stručne suradnice. To su psiholog i logoped. Pa ja sam baš položila pripravnički, zapravo stručni ispit i moje prvo radno mjesto je u ovom centru. Dakle, svježa ste. Možemo vas upitati kako to da ste odlučili baviti sa ovim poslom? Pa zapravo me uvijek nekako privlači rad s djecom, pa onda prevagnuo rad sa osobama s posebnim potrebama i tako sam se pronašla. Ja jako volim četvrtina, neka mi da jedinice, neka mi dičemo, neka pijemo, neka ovo. Tebi lijepo ovdje? Da. Što najviše voliš ovdje raditi? A jako želim plesati, idem živjeti. Plesati? Da, ovo. To ja jako volim. Evo jedan vaš radni dan, koliko sati traje, kako izgleda ukratko? Pa radimo od 7:30 do 7:30, imamo predmete od komunikacije, radnog odgoja i zapravo radimo, pa pokrivamo sva područja od praktičnih vještina kao što vidite u ovom projektu pa do nekakvih drugih. Trenutačno se ne bore s nedostatkom stručnog kadra, ali ipak neka pomoć bi im dobro došla. Bilo bi jako dobro da imamo fizioterapeuta, to je teško dobiti i trebao bi nam taj cijeli njegov. Podrška grada? U redu imamo odnos sa gradom, imaju razumijevanja. Sad je riješeno i to da unutar prostora naše škole je dobila prostor i inkluzija. To su u biti sve naši bivši učenici koji kad napune 21 godinu više prestaje njihovo školovanje. I onda je to super da je tako napravljeno da nastave da mogu dolaziti u inkluziju gdje opet uče neke nove vještine, druže se i danima ima jedan pozitivan ritam. Jedan od učenika koji će svoje školovanje nastaviti u Centru za inkluziju je i nadareni Leon.
Povodom obljetnice 40 godina postojanja, on je osmislio i oslikao istarsku kuharicu sa svim istarskim receptima. Leon, koliko ti je bilo teško napraviti ovu kuharicu? Ni malo. A koja je tvoja najdraža hrana u ovoj kuharici? Ma to je sve dosadno, ja sam se najeo toga. I kako si odlučio da ćeš to napraviti? Voliš inače istarsku kuhinju? Odlučio to. To su oni odlučili. A inače voliš crtati puno ili? Da. Kako je tebi u školi? Dobro. Sam se napravio kuharicu za inkluziju. Musaku, mlince, kepsu sa zeljem, onda krem juhu, crvenu juhu, onda... I sad kad se to sve skuha, će biti to ukusno? Ma to će biti u inkluziji, te mlince i musaku to. I tako dalje. Da, to zagrebačku hranu jedu. Dobro, i reci mi još koliko imaš prijatelja u školi? Di? Tu sada, gdje jesi? Imaš puno prijatelja? Malo. Ko ti je najbolje? Baš nemam. Bilo ga više u Zagrebu. Osim Leonove kuharice na proslavi okruglog rođendana centra, našli su se još neki zanimljivi radovi. Po dogovoru našem, s obzirom da smo kroz cijelu godinu imali projekt Istra i kulturnu baštinu Istre, mi smo željeli zaokružiti za 40. godišnjicu naše škole, djelovanja škole za djecu sa posebnim potrebama, sa izložbom i završnom priredbom s tom tematikom. To se radilo preko cijele godine, tako da su sada ovdje i neki radovi izloženi. Vidimo Istru koja je pravljena od začinskog bilja, vidimo istarske kućice, isto tako crijepove, radilo se salvetnom tehnikom, ovdje na primjer kažemo uzorak sa maslinom. Svoje su radove učenici prezentirali početkom lipnja u hotelu Valamar Bellevue u Rapcu, gdje je ujedno i održana radionica pod nazivom Mali vrtlari. Pored brojnih zadataka i aktivnosti kojima se bavite, jedan je i danas ovdje u Rapcu. O čemu je riječ? Pa suradnja je započela prošle godine sa projektom i u mojoj školi miriše lavanda i to je bilo prilično uspješno i zgodno i onda smo razmišljali što bismo predstavili ove godine. Učiteljica Sandra Pušar je došla na ideju da sadimo začinsko bilje. Tako da su oni baš sudjelovali u sijanju, zalijevali su, imali su svoje kašete sa sadnicama na prozorima u razredu i tako su pratili kako to niče. Kad su narasle biljke do te mjere odgovarajuće, onda su presađivali u zemlju. Nakon toga su došli na ideju da bi bilo u redu da ove teglice malo ukrase salvetnom tehnikom. Stvar je tako išla dalje s time da su došli na ideju da prešaju biljke, pa se napravio taj herbarij, u stvari to su drvene pločice oslikane i na njih su nalijepili te biljke. To ovdje prezentirali, dakle? To mi prezentirali sav taj tijek rada koji se odvijao u našoj školi tokom cijele školske godine, a sve je to u stvari prikazano na našim plakatima. Zašto su radionice, posebno najmo reći ove, važne za djecu? Pa jako su važne zbog toga što djeca treba ih učiti da budu u doticaju sa prirodom. Važno je da razvijamo kod njih opip, osjećaj, jednostavno zbog toga jer je to, ako su smanjene sposobnosti na jednoj strani, jako se to može nadoknaditi na drugim područjima rada i pogotovo je zato važno raditi što više na praktičnim radnjama jer se tako i razvija i njihova kreativnost. Kako razviti kreativnost najbolje zna učiteljica Sandra, koja je ujedno i zaslužna za ovu radionicu. Došli smo na tu ideju jer bilo nam je bitno da sva djeca to mogu, to jest većina djeca mogu sudjelovati u tome. Tako da smo na početku sijali bilje, djeca su punila kašete sa zemljom, sijali, zalijevali
Projekt je počeo u ožujku, traje već 3 mjeseca, tako da već 3 mjeseca brinemo o bilju, presađujemo ga. Koliko je djeci zahtjevno, dakle, raditi na ovome? Neko djeci malo više zahtjevno, neko malo manje. Neki imaju veće sposobnosti, neke manje, ali... Sve uspjeli ste. Evo, hvala i čestitamo. I za kraj puno sreće i veselja, te pozdrava svim gledateljima prenosimo od djece, ali i njihovih učiteljica, koje su nam ostavile i prekrasnu poruku za kraj. Koliko je zahtjevan takav rad s djecom? Pa koliko je zahtjevan, toliko je i dragi. U svemu tome čovjek uvijek nađe nešto dobro i puno može naučiti od ove djece. Udruga za mlade Alfa Albona, čije su prostorije smještene u starom gradu Labinu, nestranačka je i neprofitna organizacija osnovana s ciljem promicanja interesa i aktivnosti mladih. Dođeš ovdje i ne znaš ništa. Nakon nekog vremena naučiš stvari koje ne možeš naučiti u školi ili na faksu. Odlično i nezaboravno iskustvo. Informal education. Yeah, informal education. Thank you very much. You are very welcome. See you. Dobro večer. Bye. Nema ovdje šefa, imamo predsjednik, potpredsjednik, imamo neke titule, ali sami smo sebi šefovi i radimo jako puno svi i jako je dobra atmosfera i svi smo mladi. Iako nema šefova, zna se ko je zaslužan za osnivanje udruge. Alen Halilović, hello, and Jelena Batelić. Tako su nas u početak priče vratili upravo njeni stvaratelji. Ja bih rekla da smo mi prva udruga koja se uopće bavi mladima, da tako nešto do sada nije bilo i iako kad smo krenuli je bilo prilično teško, nakon ljudi su bili prilično skeptični, pa ne možete dobiti novce iz Europske unije, vi to ne znate, ali nekako mi smo svi skupa vjerovali u sebe, jako puno smo se educirali i htjeli smo svo to znanje šta znamo prenijeti mladima. Pa udruga je počela sa radom prije 3 godine. Inicijativa je bila jednostavno kad smo došli sa naših fakulteta, smo rekli ajmo ostati u svojem gradu i ajmo raditi nešto korisno. Vidjeli smo da najbolje je bilo da radimo sami za sebe, ali da radimo za razvoj lokalne zajednice. I onda smo gledali koji je najbolji model u kojem možemo tako nešto raditi. I onda smo shvatili da recimo jedna udruga mladih može upotpuniti ono što mi hoćemo raditi, a sa druge strane ono što radimo nije za naš interes, nego je za sam, znači, korist same te lokalne zajednice. U početku je bilo dosta teško, volontiranje, dok se snađemo sa svime šta bi se moglo raditi i možemo reći da kroz te 3 godine rada smo uspješno se jačili kao tim, doveli smo nove ljude, radimo nešto korisno i jako smo zadovoljni. Danas broje i veliki broj zaposlenih. Puno rade s volonterima i stabilnu financijsku situaciju. Ono što nedostaje trenutno je jedan aktivizam mladih koji je prije svega jako teško steći, ali smatramo da je moguće njim jako teškim i napornim radom i vidimo da tu ima jako puno pomaka. S druge strane, jako teško je naći suradnike koji su ažurni u svom poslu, koji su konkretni, koji su voljni surađivati na neke duže staze, ali odlično je zato što kako smo ušli u EU, suradnike većinom imamo iz stranih zemlji, što mislimo da je fantastično, zato što u biti nikad nismo sami. Uvijek se vežemo sa samim drugima, uvijek smo jako dobrim i čvrstim partnerstvima, tako da možemo reći da najveći izazovi su jednostavno kako to sve stići u 24 sata. Svojim radom potiču i odličnu suradnju između osoba različite dobi. Odličan spoj srednjoškolaca, mladih osoba i umirovljenika upravo je jedan od njihovih najdražih projekata. Možda bi baš istakla nešto malo drugačije. Evo, radionice međugeneracijske solidarnosti koje radimo u suradnji sa Centrom Plus 65, znači Centrom za osobe starije životne dobi i u principu održavamo za njih kreativne radionice. Ali posebnost je u tome što imamo kreativne radionice, znači od izrade nakita, dekupaž, ali onih terenski gdje oni uče o samoniklom bilju, o gljivarstvu i sličnim stvarima i jako u principu lijepo vidjeti mlade koji nešto uče stare osobe. A također u sklopu našeg projekta Lokalni volonterski centar jako puno srednjoškolaca nam se i priključilo na takvom projektu i nekako sve u svemu jako lijepo. Posao kojim se bave omogućuje im brojna putovanja koja pred njih stavljaju nove izazove, ali kada rade posao koji vole, onda ništa nije teško. Pa recimo da smo u 6 mjeseci uspjeli proći od jednog Tunisa do Švedske, do Srbije, do Grčke,
više manje sve i strašno naporno. To je 7 dana, nekad je 5 dana, znači nekad je 3, to je pod minimalno 12 sati rada, ali nije toliko naporno koliko je fantastično nakon što se vratimo doma da imamo konkretne rezultate, konkretne partnere, možemo početi sa radom automatski. Tako da možemo reći da tih 7 dana nekog putovanja negdje, radnoga, je fantastično za stvoriti neke konkretne odnose i fantastično za vidjeti dobre ideje koje je relativno jednostavno implementirati u lokalnu zajednicu. Tako da, iako zna biti naporno, zna biti jako malo spavanja, zna biti stresno, ali s druge strane je fantastično. Brojnim projektima i programima potiču razmjenu mladih. Primaju volontere iz svih zemalja i svoje volontere šalju izvan granica Hrvatske. Evo Renata, ti si jedna od zaposlenih ovdje. Koliko dugo godina si zaposlena u udruzi? Zaposlena sam godinu i par dana. Počela sam sa radom u svibnju 2013. a prije toga sam aktivno volontirala u udruzi još od njezinih ranih početaka. Kako si odlučila biti da se zaposliš, da je to ono što želiš? Pa slučajno u biti se desilo. Ja volim reći da sam primjer dobre prakse projekata koji su se provodili ovdje u Labinu. Udruga je provodila projekt IK zajedno sa Zakladom za poticanje partnerstva i razvoja civilnog društva. Sudjelovala sam u nekoj radionici, zaokružila da želim volontirati. Onda su me zvali iz Pule i rekli javi se u udrugu za mlade Alfa Albona. Ja sam tada bila još aktivni student u Rijeci i u biti nisam znala da ovo postoji. Tako da, a iz istog sam grada. Javila sam se i od tada sam počela aktivno volontirati. Moji prvi zadaci su bili pisanje projekata kao što su razmjene mladih i neke ostale stvari, recimo sudjelovanje u studiji mladih grada Labina. Koji su danas tvoji zadaci i koliko si zadovoljna općenito radom ovdje? Ja sam jako zadovoljna, to nije u biti moj posao, to je moj život sada. Moji zadaci su različiti, od pisanja projekata do provođenja radionica i slično. Najčešće se bavim radionicama i pisanjem projekata i pisanjem izvještaja, to nije baš onaj zanimljivi dio, ali dobro, i to smo se naučili. I to je to, radno vrijeme? Radno vrijeme je raznoliko. Službeno je 8 sati, radimo u jutarnjoj smjeni od 8 do 16, ali to zna biti do kasno na večer, znaju biti i vikendi, ali nije teško jer poslije ti je nakon toga srce uvijek ispunjeno. Trenutno je na razmjeni preko 10 njihovih volontera, a za vrijeme naše posjete odvijao se i jedan manji projekt Explore and Discover. A ona okuplja 21 sudionika iz Hrvatske, Portugala i Turske koji će ovdje u 7 dana učiti o umjetnosti. Ali umjetnosti na neformalan način učenja, što znači kroz razne radionice, prezentacije, većinom i kreativne radionice, ali nešto malo i drugačije poput treasure huntinga, challenge huntinga, posjetu muzeju, Starom gradu, posjetu Rapcu. Znači imaju i onaj aktivni dio i jedan dio da se malo relaksiraju, da se opuštaju, ali da malo se upoznaju sa našom kulturom i sa našim gradom. Studiram povijest i pedagogiju na Filozofskom fakultetu u Rijeci, radim uz faks u muzeju prirodoslovnom kao animator, vanjski suradnik na edukativnim proslavama rođendana i držim različite radionice koje su vezane za kreativnost dramske i likovne u Domu mladih u Rijeci i u Muzeju djetinjstva. I kako će ti ovo iskustvo pomoći možda jednog dana u životu? Pa definitivno će mi pomoći zato jer je uvijek super razmijeniti praksu, saznati što se radi u drugim dijelovima Europe ili čak u vlastite zemlji gdje se ljudi bave drugačijim praksama, usvojiti nekakva nova znanja i iskoristiti ih u radu i na fakultetu isto tako. This project, it's really great project. Ovaj projekt je vrlo dobar za upoznavati nove kulture i nove ljude kao i nove običaje. Svi su vrlo kvalitetne osobe i super je dijeliti vrijeme sa njima. Ja sam volonter Europske volonterske službe i pomažem udruzi što god treba. Također, obzirom da sam iz Turske, podučavam građane turski jezik i pripremam se za ljetni kamp koji je na rasporedu za srpanj i kolovoz. And we are going to have the summer camps in July and August, so I'm going to prepare for the summer camps. And, I saw this project. Vidjela sam ovaj projekt na internetu. Dopali su mi se zadaci koje moram raditi jer su isti kao oni kojima se bavim u Gruziji. Općenito čula sam mnogo o Hrvatskoj i svidjelo mi se i to je jedan od razloga zašto sam danas ovdje. Zahvaljujući udruzi Alfa Albona, grad Labin sada posjećuju i europski volonteri koji su oduševljeni ljepotama ovog grada.
I kako je tebi u Labinu? Sjajno, sjajno. Jako je lijepo, super je ekipa iz Turske, Portugala, Hrvatske. 21 nas je ovdje 7 dana. Labin je super grad, lijepo je vrijeme. Gdje boravite, gdje spavate? Spavamo u bivšem učeničkom domu i koji će u budućnosti postati hostel, nadamo se u jako skoroj budućnosti i eto, zadovoljni smo smještajem. It's great. I like everything, people, nature, everything. And on my free time I go in Rabat generally, but I have visited also many parts, not many parts, several parts of Istria, and I like it very much. Svi vi koji želite posjetiti udrugu i više se informirati, a niste u mogućnosti posjetiti njihove urede u Labinu, zahvaljujući tehnologiji pronašli smo drugo rješenje. Nas svi mogu kontaktirati ili da ovdje dođu kod nas jer radimo svaki dan, a osim toga mogu nas kontaktirati i pronaći putem društvenih mreža zato što imamo i svoj Facebook profil, ali imamo i Facebook fanpage i imamo Instagram, imamo Twitter i da, sve društvene mreže smo pokrili, a osim toga imamo svoju web stranicu na kojoj redovito objavljamo sve obavijesti. Ovime zaključujemo današnju emisiju. Pratite nas ponovno u kolovozu, kada vas na početku emisije vodimo u noćni razgled starogradske jezgre Labina. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak večeri.